Novim snijegom probudili su se jutros i stanovnici Delnica. Tamo nas čeka Domagoj Mikić. Hladni val osim Gorskog kotara zahvatio je veći dio Hrvatske. Gotovo da nema mjesta grada u Hrvatskoj koji ne bilježi minuse, no prognostičari najavljuju kako ono najgore tek dolazi. Evo, trenutačno u Delnicama je minus 14 stupnjeva Celzijevih, no uz ovaj vjetar koji konstantno puše, taj osjećaj je kao da je zapravo minus 20. Danas sam razgovarao s brojnim načelnicima općina ovdje u Gorskom kotaru. Oni su svi na financijskom rubu. Naime, troškovi čišćenja snijega premašili su gotovo čitave budžete za njihovu 2018. godinu. Najgore je ovdje u Delnicama. Sa nama je delnički gradonačelnik Ivica Knežević. Gospodine Knežević, koliko ste novca potrošili i kako dalje? Pa što reći, dok drugi teško zarađeni novac materializiraju u društveni napredak, u budućnost, mi ga nažalost bacamo na ulicu, na sol, na raljenje, na posipavanje, na egzistencijalno preživljavanje. Neslužbeni podaci kažu da smo prekoračili drugi milion, idemo prema trećem, a to znači slom proračuna. Danas je na sastanku ovdje u kriznom stožeru bio i premijer Plenković. Hoće li država pomoći i kako? Pa ja čvrsto vjerujem, riječi premijera Plenkovića su bile vrlo uvjerljive, kao i ministra Butkovića, i ja se nadam da će doista pružiti pomoć. Jednako tako se nadam i apeliram da tu pomoć pruži i županija, jer na ovom primjeru, kada Gorskom kotaru doista nije lako, ćemo vidjeti da li jednako vole goransko dijete kao i primorsko. Što će biti sa školom? Pa mi dogovaramo svaki dan što će biti sutra, nastave sutra nema, ali ćemo sutra dogovarati što će biti utorak, vjerovatno da. Dakle, očekujete pomoć i županije? Apsolutno. Pa mi smo isti dio županije i zaočekivati je i priželjkivati da se i županija uključi. Zahvalni smo na ovoj materijalnoj pomoći kroz strojeve, kroz angažman u nabavci potrebne opreme koja je na terenu, ali očekujemo i novčanu pomoć. Hvala vam puno. Zbog minusa koji su najavljeni diljem Hrvatske oglasilo se i Ministarstvo znanosti i obrazovanja. Oni su izdali preporuku svim školama da svaka škola zapravo pojedinačno procijeni hoće li održati nastavu ili ne. Hvala ti, Domagoje. Bio je ovo Domagoj Mikić. Na temperaturama oko nule snijeg je danas zalepršao i u Splitu. Nije se baš zadržavao na tlu, bilo ga je tek za dobru atmosferu, pa i veliki splitski polumaraton doživio pahuljice. Ali zabijelilo je već u susjednom Klisu i Dugopolju. Splićani su ipak uzimali sol i posipali okućnice. Snijega je bilo i na jugu Hrvatske. Splićani su ipak stali na sanke jutros, ali samo oni koji su se odlučili provozati nekoliko kilometara izvan grada u potrazi za snijegom. Već u susjednom Klisu i Dugopolju prave bijele radosti. Odlično, to je to. Snijeg u Splitu, to smo čekali cijelu godinu. Što ćeš ti? Ja ću napraviti malo da snješte otludli. U Splitu ne dovoljno pahuljica da zabijeli grad, ali dovoljno za poseban ugođaj međunarodnog polumaratona na kome je gradom trčalo 2500 ljudi. Snijeg, što da vam kažem, stvarno nešto neočekivano i nešto predivno, jer stvarno se rijetko viđa u Splitu. Senzacija za vas, ne? Potporu su došli dati i igrači Hajduka. Evo, iako je malo hladno, zaista uživam. U hladnoći se misli i na beskućnike. Splitsko prihvatilište Most u Gundulićevoj ulici za njih je otvoreno. Sinoć sam bio na hitnoj, jer sam pao nešto, razbija se malo i tako dalje. I sad da mora vam biti, ne znam gdje bi šta bi. Stvarno ne znam gdje bi šta bi. Splićani u cestara na Stinicama uzimaju ponuđenu besplatnu sol, ali posipa se i grad sol po kamenim pločama. Posipamo ove kamene ploče u slučaju smrzavanja i to je to. Nema šta. Neće niko pasti. Ne vojte. Oko Splita najviše snijega kod Imotskog, 32 ralice u pogonu u Županiji. I kako se vozači ponašaju? Aha, dosta discipliniran ovaj put, za razliku od inače. Kako je to bilo prošli puta? A prošli puta je pretjecali ralicu i stvarali probleme. U Zadru niti jedne pahulje, nevrijeme nula bodova. Ali u Istri u Labinu najžešći udari bure 126 km na sat. Osjet hladnoće minus 29. Da sam malo slabiji bio, odnalo me pod auto bilo.
malo je falilo. Snijeg je zabijelio jug Hrvatske, bilo ga je nešto u Dubrovniku. Pa evo, stvarno je hladno, nikoga nema. Kao što vidite, ne sviđa mi se jednostavno. Ali stižu snimke iz Konavla, Samljeta, Pelješca i ostala mjesta mogla bi doći na red. Iako nije bilo drame, sve službe su u pripravnosti. U Splitu se sastao danas i krizni stožer. Sofija, jesu li u Splitu odlučili imali sutra nastave? Da, već od ranije odlučeno da će unatoč predviđenom zahlađenju biti i vrtića i škole. Dakle, tu nema promjene sve do neke zaista kritične situacije, a ne bi je trebalo biti. Krizni stožer i danas se sastao i kažu sve drže pod kontrolom. Kontaktirali su predsjednike svih gradskih kotareva, mjesnih odbora, naložili posipanje svih naselja. Dakle, i danas u popodnevnim satima posipalo se okućnice, nogostupe. Isto tako nastavit će se sutra u ranim jutarnjim satima kako bi se preduhitrilo neke problematične situacije pred odlaske u školu i na posao. Sutra je radni dan, vidjet ćemo kako će sve to skupa funkcionirati. Svakako, ukoliko zaista bude snijega koji se najavljuje, a najavljuju se i novi minusi i bura i snijeg, vidjet ćemo kako će se građani ponašati. Naloženo je naravno ono po zakonu da čiste i okućnice i krovove kuća, bilo da su u pitanju stambene zgrade ili privatne kuće. Isto tako sugerira se građanima solidarnost u ovim hladnim danima. Dakle, ukoliko znaju za neku osobu koja živi bez krova nad glavom negdje na otvorenom, nekakvom kontaktiraju gradske službe koje će svakako toj osobi pomoći. Isto tako, ukoliko poznaju stare ljude koji žive same, da ih obižu, da im pomognu, evo, u ovim hladnim danima.